Poštovani gledatelji, dobrodošli u Poljoprivredne minute. U današnjoj emisiji pogledajte reportažu o pokladnom jahanju, ovaj put održanom u Kupini. Također donosimo zanimljivu priču Milana Varešaka iz Pleternice, a koji pravi kobasice od peradi. Također donosimo i reakcije na prve mjere pomoći ministarstva povodom skoka cijena repromaterijala. Ostanite s nama. Nakon godinu dana pauze zbog dobro znanih razloga, jahači su se vratili u Kupinu, malo selo sa svega 90 kućanstava u općini Velika Kopanica. Bilo je ovo 11. po redu pokladno jahanje, a sve u organizaciji jedne od najmanjih konjogojskih udruga Ledina. Na kraju okupilo se 70 jahača iz cijele Slavonije, a konjanici su pri tome obišli 3 domaćinstva. Tradicija ovo u Kupini, a koja se želi sačuvati za buduće generacije. Iako jedna od najmanjih sa svega 17 članova, kada konjogojska udruga Ledina iz Kupine pravi feštu, to se nadaleko čuje. Dijelit će ovo atmosfere sa njihovog već tradicionalnog pokladnog jahanja, i to 11. po redu, a koje se nakon godinu dana pauze vratilo u Kupinu. Jako sam zadovoljan evo u ovako velikom broju jahača koji su danas došli u Kupinu. Iz svih županija naše Slavonije, evo sad Vukovarsko-srijemske županije, Osječko-baranjske, naša Brodsko-posavska, Požeško-slavonska, ma mislim prezadovoljan sam, mislim ljudi su se evo odazvali i došli da to što kaže održimo i da to ne zamre. Osnovna je to misao i gostiju iz Babine Grede iz Vukovarsko-srijemske županije, a koji su se rado odazvali. Nije im ovo niti prvo gostovanje na istoku Brodsko-posavske županije. Jedva smo dočekali da se opet to sve nekako zaživi. Mi živimo za to, evo svake godine dođemo rado ovdje, vidite i sami koliko nas ima, tako da je dan je prekrasan. Nekako ova Brodska županija jako se puno potrude i tako ima tih, oni uvijek svirače i baš ono ljudi dođe puno i ono lijepo je, stvarno lijepo je ovdje doći. Ovo je Batosta, ima 7 godina, već ju 6,5 godina držim. Svaki dan radim sa njom. Evo, došli smo ovdje u jahače malo da dignemo atmosferu. Ima dosta jahača, što je na drago, druženja više. To se tiče frizure, pa moramo malo i srediti. Bilo bi to i više, ali sve to treba vremena. I bili smo jučer u jahačima u Kruševici, tako da evo, danas došli ovdje, stvarno te treba imati volje da se dođe. Na kraju okupilo se u središtu Kupine 70 jahača. Ništa ne prolazi bez gostiju i Županje i tamošnje prve pjevačke konjice Sinđir. Ovdje uvijek bude vatreno i bude ludo, jer evo, rekao sam, pošto sam ja iz prve pjevačke konjice Sinđira, to je znak da volimo pjevati, a kad volimo pjevati onda moramo doći u ovakva mjesta gdje ima dobri pjevača i dobri jahača. No nimalo nisu zaostajale i domaće snage iz Brodsko-posavske županije. Među njima jahači iz Oprisavaca, Sredanaca, ali i djevojke iz Vrpolja. Tata imao konje prije i sad eto, ljubav je došla na nas. Sestra je sa mnom, a druga sestra danas nije tu, ali isto voli konje i to sve. Ovo je Batosta, stara je 12 godina i to je bila sestrina koja je bila prvo, a onda sam ju ja prisvojila. Kupina je tu uz ova posavska sela, pokladno jahanje u Kupini, jedno od nama dražih za doći, jer je tu autohtono, baš domaće raspoloženje, slavonsko, veselje, puno ljudi dođu koji uopće nisu konjogojci, posjete, bude publike, poznamo se međusobno. Uglavnom dobra atmosfera, uvijek se zabavimo, zato smo i ponovo i došli. Iza organizacije stoji domaća konjogojska udruga Ledina. Da znaju napraviti atmosferu i okupiti jahače, još su jednom potvrdili. Podrška stiže i od općinskih vlasti. Cilj očuvati tradiciju konjogojstva, te ju prenijeti i na buduće generacije. Od uvijek, mi smo bili malo selo, ali zanimljivo, kroz povijest,
kroz povijest smo bili uvijek, nismo se veliki sela sjedili, vikali su nam malo selci ili crno selci. Kad dođu, uvijek su se nama divili i po kolima i po konjima i tako, to je neka tradicija valjda ostala. Što kaže, šokačka krv. Konjogorska udruga Ledina, oni su zaista sjajni organizatori što svjedoči ovaj današnji broj jahača koji su došli, od njih 73. Mislim da je to zaista jedan zavidan broj i rezultat zapravo njihovog gostoprimstva ovdje u Kupini. Mala sredina i nekako je ljepše i dobrodošli su svi. Nakon početnog okupljanja povorka je i krenula. Topot kopita čuo se cijelom Kupinom. Konjanici su obišli tri postaje domaćina. Prva dom obitelji Vuksanović. Popilo se tu i poelo, zaigralo kolo te zapjevalo. Sve u domaćem šokačkom duhu. Mesa, svega, vina, rakije, sve što smo imali. Sve domaće? Sve domaće, da. Stvarno nam je ovo falilo ove dvije godine. Sve nas je unazadilo. Eto, od davnina bilo je tako da je to sad ostalo. Još sad je još i bolje nego što je bilo nekada prije, ali to je jašilo se ko ima konje, a sad mamte ne, svaka kuća ima konja i svako voli nešto. Ova mladež, oni to obožavaju sada i tako da je to prelijepo. Druga postaja bila je u Zoljanima, obitelj Kolesarić, a koja se i sama nekada bavila konjogojstvom. Već duži niz godina pripremamo pokladno jahanje postaju. Bavili smo se konjima, imali smo svojih 15 komada, sada trenutno nemamo konja, bavimo se poljoprivredom. A ovu tradiciju održavamo, to još moj pokojni otac krenuo u to i on je umro, ali evo mi nastavljamo. I kod njih obilje ića i pića, malo da se jahači i okrijepe. Jedna od posebnosti pokladnih jahanja u Kupini je i kićenje okućnica, sve da se pokaže bogatstvo naših slavonskih sela. To se radi evo, da se uljepša kuća i da se malo pokaže to naše staro, sve to uglavnom starije koje su naše mame i bake radile. Ima veliku vrijednost. Ima, da, za nas ima. A veliku vrijednost nose i poklade u Kupini. Malo mjesto sa 90 kućanstava i 200 stanovnika sa malom udrugom koja broji tek 6 konja potvrđuje da koliko god bili mali, uz rad, trud i prvenstveno ljubav, može se napraviti nešto veliko. Zbog višestrukog poskupljenja gnojiva i repromaterijala, Ministarstvo poljoprivrede nedavno je najavilo i prve mjere pomoći. Za ovu namjenu osigurano je 80 milijuna kuna. Najveći iznos usmjeren je prema malim gospodarstvima koji imaju minimalno 3, a maksimalno 20 hektara. Kada su u pitanju oni veći, a koji raspolažu s više od 20, njima će se sufinancirati sjetva samo prvih 20 hektara. Poskupljenja na svojoj koži osjeti i Vinko Novak, dugogodišnji ratar s područja općine Sibinj. Troškovi gnojiva po hektaru uspoređujući s prošlom godinom porasli su i za 2.500 kuna. To je baš velika stavka i ošla je tu i zaštita, ošlo je nešto sjeme, tako u konačnici da sve to će otići sa recimo nekih 4.000 hektara na preko 4.000 kuna po hektaru na preko 7. To je neodrživo. Znači jednostavno jako teško će se tu biti pokrit ako ne budu vrhunski prinosi, a mi na to utjecati uvijek ni ne možemo. Vrhunski prinosi upravo ovise o gnojivu i dobroj agrotehnici. Kako bi pomogli proizvođačima gdje su cijene gnojiva višestruko poskupjele, reagiralo je i Ministarstvo poljoprivrede. Osigurali su 80 milijuna kuna pomoći. 80 milijuna kuna nikako nije dostatno, znači pozdravljam svaku pomoć i sigurno i moji kolege poljoprivrednici to isto tako razmišljaju. Međutim, 80 milijuna kuna, ako to uzmemo, podijelimo samo otprilike sa hektarima u Hrvatskoj, ispadne 8 kuna po hektaru. Tu će biti znači, možda negdje 300-400 tisuća, niko nije, da kažem, se izjasnio sa stvarnim hektarima. Tu ako neko ko radi 200-300 hektara dobije
3, 4, 5 tisuća kuna, mislim da mu to ništa ne znači. Prema trenutnim informacijama, pomoć će ići u iznosu od 300 do 350 kuna po hektaru. Veliki proizvođači, a koji raspolažu s više od 20 hektara, dobit će pomoć samo za sjetvu prvih 20. Vinko, a koji ratari na 300 hektara, tako bi trebao dobiti oko 6000 kuna. To je, da uzmemo sada, ni tona ureje. To je katastrofa, tonu ureje mi razbacimo na 6 hektara, 5. Mislim, to nam nije stvarno nikakva pomoć. Ja se slažem, možda to, ne možda, nego sigurno će pomoć manjem dijelu ljudima koji imaju manje zemlje, jel tako, ali nama koji imamo nešto više, ipak je to samo igla u plastu sjena. Sjetva će se sufinancirati i manjim proizvođačima koji imaju minimalno 3, a maksimalno 20 hektara. Njima će se financirati svaki zasijani hektar, a sjetveni podaci dobit će se iz prijava za potpore od prošle godine. Nacrt prijedloga trenutno je na e-savjetovanju. Da se proizvođačima treba pomoći, smatraju i u Hrvatskoj poljoprivrednoj komori. Ja znam, i naši poljoprivrednici imaju iskustva, svi su to dobri ljudi, znaju upravljati svojim resursima, oni će imati djelomično nekakve odgovore i odgovorit će na neki način ili će smanjiti korištenje umjetnih gnojiva ili će nešto drugo napraviti, ali onda nas to dovodi ka manjim prinosima i opet će nas onda dovesti u nekakve probleme, nećemo imati prinose koji će biti. Mjerom pomoći obuhvaćeno je oko 27 tisuća poljoprivrednika. Vinko, koji se bavi ratarstvom na više od 20 hektara, ne smatra da je ova odluka nepoštena prema velikim proizvođačima, već da je sve financijske prirode. Tu još definitivno treba upumpati novca, bilo ga je za druge stvari, vjerujem da se može pronaći i za ove, tako da, ne znam, mislim da definitivno novca je u toj kasi za ovaj dio malo i neće to baš svakog puno pomoći. Iz ministarstva ističu, veći proizvođači trebali bi zadržati svoju rentabilnost. Kako nam kažu, tu prvenstveno pomažu visoke otkupne cijene žitarica. Znamo da su i cijene žitarica rekordne unatrag godinu dvije, da je to sigurna proizvodnja s obzirom na tržište i da tu oni imaju osigurano tržište i da će kompenzirati u tom dijelu, dakle, određenog prihoda tu cijenu repromaterijala. Sve to ovisi o tržišnim kretanjima, burzama. O otkupnoj cijeni još je rano govoriti, ali Vinko ističe, bez kunu i 60 lipa, na primjer za pšenicu, nema se o čemu pričati, a oni gnojivo moraju baciti. Bez gnojiva nema, dušik je znači glavni za prinos i jednostavno njega baciti moramo. Koliko god to koštalo, možemo samo moliti Boga na kraju da, što se tiče kila, na kraju bude dobro i da otkupna cijena bude jača nego prošle godine. Inače tu isplativosti nema. Prve mjere pomoći trebale bi biti isplaćene pred sjetvu, a po svemu sudeći ona će biti teška i neizvjesna. Na području Bjelovarsko-bilogorske županije počelo uzimanje uzoraka za ispitivanje kvalitete kukuruzne silaže na 25 gospodarstava s najboljom proizvodnjom mlijeka po kravi. Riječ je o projektu koji provodi Hrvatska agencija za poljoprivredu i hranu, a sufinancira ga Bjelovarsko-bilogorska županija. Župan Marušić istaknuo je kako je županija svjesna problema s kojima se poljoprivrednici susreću, a to je u ovom slučaju kontinuirani skok cijena repromaterijala te niska otkupna cijena mlijeka. Nadalje, podsjetio je da je ovo samo jedna od mjera, te dodao da je Bjelovarsko-bilogorska županija, budući da je druga u Hrvatskoj po broju proizvođača mlijeka i po količini proizvedenog, dužna pomagati proizvođačima sa svog područja.
Vraćamo se u Brodsko-posavsku županiju, a koja nastavlja s provedbom programa potpora male vrijednosti za razdoblje od 2021. do 2027. godine. Nakon nekoliko zaključenih natječaja, sada je objavljen javni poziv za dodjelu potpora za istraživačke radove i projekte u poljoprivredi, za što se može ostvariti i u kojem iznosu, više u nastavku. Za više od 7330 poljoprivrednih gospodarstava koliko ih je u Brodsko-posavskoj županiji stižu dobre vijesti. Raspisan je novi natječaj iz programa potpora male vrijednosti u poljoprivredi koji županija provodi od prošle godine, a provodit će do 2027. Gdje ćemo se zapravo fokusirati na onih 9 mjera koje nam je ministarstvo akreditiralo u primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji i one 4 mjere u nadgradnji, odnosno u preradi, trženju i marketingu. Nekoliko natječaja već je provedeno. Na ovaj način poljoprivrednici su do sada ostvarili pravo na novčanu pomoć za primjerice umjetno osjemenjivanje, unapređenje govedarstva ili ulaganja u opremu i mehanizaciju. Mi smo dobili znači, za junice, postavili smo znači, junice, 12.000 kuna je u pitanju, dosta nam to znači. Jel? Dobio sam za 14 prvotelki 21.000 kuna. Prvi put su se znači otelile, junice su oteljene na farmi, sve znači odhranjene od prvog dana. Pa puno znači jer dosta se mora uzimati za ishranu. Jer... Sam dobio pola, znači uzeo sam prskalicu traktorsku, znači dobio sam oko 1000 eura, ajde u grubo. Nije to nešto, ali šta ja znam, evo, nešto će pridonijeti. Novi natječaj nešto je drugačiji i odnosi se na dodjelu potpora za istraživačke radove i projekte u poljoprivredi, primjenjive na poljoprivrednim gospodarstvima i to one koji su vezani uz navodnjavanje, ratarsku i stočarsku proizvodnju te proizvodnju voća i povrća. I ovoga puta na raspolaganju su značajna sredstva, ukupno 100.000 kuna. Iz županije su do sada isticali kako su posebno zadovoljni zbog odaziva mladih poljoprivrednika, kojih u županiji ukupno ima više od 1400. Činjenica je zapravo da smo lani u tome natječaju zapravo vidjeli snagu tih naših mladih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava koja su u strukturi isplaćenih 2 milijuna i 100.000 kuna povukla 60% toga novca, dakle 1.260.000 kuna, a gledajući i broj isplaćeni potpora po gospodarstvima, znači od 285 gospodarstava koliko ih je bilo u igri, 56% ili 162 zahtjeva su bila ona ispred kojih su stajali naši mladi. Novim natječajem sufinancirati se mogu primjerice troškovi rada istraživača, troškovi instrumenata i opreme kao i drugi materijalni troškovi koji su nastali do 1. siječnja 2022. Program potpora i je zamišljen kao način na koji bi se poljoprivrednicima pomoglo i to na različite načine, u skladu sa strukturom poljoprivredne djelatnosti na ovom području koja izgleda ovako. Od 62.000 hektara, 35.000 ili 56% su žitarice i uvriježeno suho ratarenje, sve ostale kulture, dakle industrijsko krmno bilje, višegodišnji nasadi i povrće zauzima preostalih 44% ili 27.000 hektara. A to je tek jedan dio. Nisu samo potpore male vrijednosti poljoprivrednicima na raspolaganju, navodi Burazović, jer tu su i dalje i europski fondovi. Neka Europska unija i dalje i značajno izdašnije ulaže u ruralna područja, a mi ćemo preko ovog našeg proizvodnog resursa zapravo i tih mladih u koje se uvijek kunemo zapravo pokazati da se u Slavoniji, u Brodsko-posavskoj županiji može živjeti od rada, isključivo od rada i u poljoprivredi. Kojoj je cilj osigurati dovoljne količine hrane po konkurentnim cijenama, ali i bolje uvjete života na selu kroz nova zapošljavanja. Da se uz malo kreativnosti i truda može napraviti nešto posebno i drugačije, dokaz je Milan Varešak. Naime, ovaj proizvođač peradi iz Pleternice povezao ugodno s korisnim, te u svoju osnovnu djelatnost, peradarstvu i proizvodnju jaja, počeo je praviti i jedan poseban suhomesnati proizvod. Svi mi koji volimo nešto nakoso pod kutem od 45, kako kažemo, naviknuli smo na kobasice standardne od svinjetine. No mi smo u srcu Slavonije pronašli jednu posebnu kobasicu od kokoši.
a ova delicija nastaje u domu Milana Varešaka, poznatog uzgajivača peradi i rasplodnih jaja s pleterničkog kraja. S peradarstvom je krenuo 1997. godine, no ubrzo došla mu je još jedna, ovaj puta kreativna ideja. Pala mi na pamet ideja zašto ne pokušati napraviti, znači, kobasicu koju mogu konzumirati ljudi koji imaju zdravstvenih problema, znači i vjerskih, bez dodataka masnoće, čisto od mesa peradi. I evo, uz znači 25 godina, uz nekakve eksperimente, pripreme naljeva za kobasice, sušenja, zrenja, uspjeli smo dobiti proizvod koji je trajni. A danas ih pravi nekoliko vrsta, ipak onaj ključni sastojak u recepturi, obiteljska je tajna. Imamo kobasicu koja je malo blaža, sa dodatkom paprike, imamo kobasicu koja je sa dodatkom bibera, imamo kobasicu koja je malo pikantnija, znači za sve ukuse imamo kobasicu. Kako na Milani kaže, za nekoga tko pravi kobasice od kokošijeg mesa još uvijek nije čuo. U Hrvatskoj je po svemu sudeći jedini potencijalno i šire. Inovativnost mu je i bio cilj. U proizvodnji kobasica i koristi isključivo samo meso peradi, i to vlastitih kokoši teških linija, a koje postižu masu od 4 do 5 kg. Napominje, ne koristi nikakve dodatne masnoće, svinjetinu, aditive. Bilo je nekakvih promašaja, normalno, znači u tehnologiji sušenja. Znači, proizvode koji je čisto meso, znači nema masnoće koja će vezati, koja će zadržavati da se proizvod ne osuši prebrzo. I bilo je, znači, godina gdje smo proizvode bacali, gdje nije uspjela proizvodnja. Ali evo, upornost je donijela i nekakve rezultate. Koristi samo isključivo najkvalitetnije meso, i to bijelo te zabatke. Vrhunsku kvalitetu proizvoda potvrdila je i analiza Zavoda za higijenu, tehnologiju i sigurnost hrane Veterinarskog fakulteta. Analizirali smo proizvod od mesa, znači svježeg, znači od mesa koje je pripremljeno za nadjevanje, od mesa koje je zrilo, znači, i znači proizvod koji je bio suh, gdje je analizom utvrđeno da imamo, znači, visoki udio bjelančevina, znači negdje oko 46%, a znači masnoća koja se nalazi normalno pripadajuća od peradi, znači od tih kategorija mesa, od bijelog mesa i zabataka, imamo samo minimalno nekakvih 11%. Kako ja sve moram probati, tako ćemo i ovo, degustacija. Odlično, topi se u ustima. Okusom, kaže nam i Milan, bili su iznenađeni mnogi. Da vam netko ne kaže, teško da biste i pogodili da je riječ o kobasicama od peradi. Govori nam i koje je prvo pitanje koje mu ljudi postavljaju kada otkrije o kakvim je kobasicama riječ. U prvi mah, kako ste masnoću dodavali? Neko nikako. Znači, čisto, ne mogu vjerovati ljudi u biti da se može proizvesti trajna kobasica bez dodatka masnoće. Oduševljeni ljudi. Prvi mah nisu ni znali, nisu ni mogli vjerovati, znači da je kobasica od kokoši, neko je rekao možda od divljači, možda tak neke kategorije drugih životinja, ali kad su kusali, onda su rekli je. Evo, ulazimo, znači, u prostor za sušenje, vidimo da je proizvod već pri kraju, znači odličan je, bio je odličan, ove godine uspjela je proizvodnja. Kada je ona u pitanju, vrlo je slična i pripremi za naše podneblje standardnih kobasica od svinjetine. Iskoštava se meso, usitnjava se, to jest melje se u mašinama, mješa se u mješalici za miješanje mesa, puni se u crijeva, znači, a crijeva su umjetna, to naglašavam da ne bi bilo opet u nekakve crijeva druge kategorije životinja. Ide na upušnicu, znači negdje 3 do 4 dima se daje i onda ide na sušenje i zrenje. Tekstura fenomenalna. U biti svi pogledaju i kažu kako si mogao cijelo meso staviti u crijevo. Uopće, jer ne vidi se uopće u biti da je to usitnjeno i mljeveno meso. A cjelokupni proces proizvodnje traje od 75 do 90 dana. Kobasice se i vakumiraju, te tako sačuvaju mekoću i sočnost. A po Milanu i vidimo, kreativnost, a kada je hrana u pitanju, granica nema.
S ovom kreativnom pričom privodimo današnju emisiju u kraju. A vi nas možete ponovno gledati i sljedeće nedjelje u 12 sati. Ostanite uz naš program. Doviđenja.